pred kojim ću onda izreći ono što imam za reći. Gospodin Milanović jako dobro zna da iz razloga nacionalnih interesa ne mogu iznijeti prave razloge u javnosti i pred javnošću, jer je riječ o interesima Republike Hrvatske. Znači, gospođa Kitarović može klevetati i difamirati bivše kultne pilote, šefove službi, može govoriti da je cijeli sustav za koji je odgovorna, ali se ne miješa u svoj posao već 5 godina, korumpiran, da bi dovodila mlađe ljude, ali ne može reći zašto je najurila jednog od najčasnijih profesionalaca koje Hrvatska ima i koji je, na moje blago čuđenje, ali baš zato u stvari što je profesionalac, završio kao savjetnik potpredsjednika vlade, ministra unutarnjih poslova, a prije toga na čelu službe za zaštitu i spašavanje. Dakle, interesantno, o njemu čeka Plenković ima visoko mišljenje. Da, hvala vam puno. Idemo dalje. Možemo na iduće pitanje. Kad smo kod gospodina Dragana Loznačića, rekli ste da se on uključivao u političke procese. Možete li reći koje? To mogu reći pred povjerenstvom, kao što sam rekla, ali procesi koji su vodili ka izborima 2015. godine. Vaša minuta. Imate još 40 sekundi, ili je neugodno govoriti od sljedećih 40 sekundi? Ne, nije mi neugodno govoriti, gospodine Milanović. Dakle, ne postoji to povjerenstvo na kojem će se sa 3-4 godine odgode razgovarati o tome zašto je, u stvari na prijevaru, to Orešković jadan nije ni shvaćao, najurila Loznačića, koji očito, ni kriv ni dužan, bio svjedok nekih stvari koje nije smio znati. Međutim, znajući, sad možda previše govorimo o jednom čovjeku koji niti je političar, koji je doktor znanosti sa zaista najboljim školama i doktoratima sa Kalambije, dakle ne u vrijeme dok je bio premijer, ministar ili predsjednik Republike, koji je profesionalac, koji je gospođa Kitarović pozna godinama, koji je radio s njezinim suprugom na početku kad je ustrojavana vojno-tehnička služba pod ravnateljstvom tadašnjeg generala Krešimira Ćosića, zastupnika HDZ-a. Sve su to stvari nama koji znamo, mislimo, živimo i osjećamo Hrvatsku državu potpuno poznate i zato je ovakav odnos toliko maćehinski prema hrvatskim interesima. Dakle, poruka prijateljima i hrvatskim sigurnjacima iz SOA-e, znam koliko radite, neki ljudi iz mog djetinjstva rade tamo obične poslove, nisu stranački, nema politike u SOA-i, sad je previše bilo. Onaj ko cijelo vrijeme difamira je gospodin Milanović, koji cijele kategorije, cijele stranke, članove stranaka proglašava korumpiranima, kriminalcima i slično. U osobnom interesu gospodine Milanoviću vučemo stara gospodina Loznačića ovdje po blatu. Kao što sam rekla, donijela sam odluku, stojim iza te odluke i spremna sam je obrazložiti. Možda ću jednom obrazložiti u javnosti, ali kada neki procesi budu gotovi. Da, donosimo smjernice za rad SOA-e, međutim nadzor nad radom radi drugi, a ne izvršna vlast. Gospodina Loznačića, doktora Loznačića, doktora matematike i strojarstva sa najprestižnijeg američkog sveučilišta po blatu i trnju vučete vi, ne mi. To je razlika. To moramo znati. U redu. Možemo sada još jednom da ostanemo na toj SOA-i. Ostalo je visiti u zraku, gospođo Kitarović. Da li je on utjecao svojim radom na izborne procese? Gospodin? Da. Možete objasniti? Ne mogu. Mislim da ovo šutnja... Nije ispoštivao dogovor koji smo imali da se odradi jedan posao koji je bio iznimno bitan za Republiku Hrvatsku, već je to zavlačio mjesecima. Dok se nije došlo blizu izbora. Toliko mogu reći. Ovo zvuči kao, s obzirom da se radilo o godini u kojoj sam ja bio premijer, dakle, 2015. godine u kojoj su se mandati gospođe Kitarović i mene, nažalost, preklapali, o nečemu o čemu ja nemam pojma. I uopće ne znam što je to gospodin Loznačić mogao dogovoriti, ne znam gdje i kako, sa bilo kime, a da ja to ne znam. Jer sve što smo radili, Loznačić i ja, odranije, u tih godinu dana gospođa Kitarović je znala, o tome je bila informirana, e to su stvari o kojima ovdje ne možemo govoriti, jer su zaista u hrvatskom nacionalnom i sigurnosnom interesu. Surađivali smo, ali ste ga nakon toga, dakle, zaista ružno i osvjetnički najurili. Jer vam je očito smetao zbog nečega. Dobro, idemo dalje. Sljedeće pitanje je, gospodine Milanović, ako pobjedite, je li točno da ga planirate uzeti za savjetnika? Nije točno, jer o tome još nisam razmišljao. I ne znam uopće koji su njegovi planovi. Mislim, imam cijelu minutu za ovaj odgovor.
Dobro. Ne morate ju iskoristiti. Dakle, iskoristit ću tu minutu. Dakle, nemam još uvijek jasan plan ko će mi biti savjetnici. Biće najbolji. Neki ljudi za koje imam, o kojim imam jako dobro mišljenje, naprosto ne mogu, ne žele raditi taj posao, bave se drugim poslovima, neki od njih dobro i zarađuju. To posao savjetnika ne može kompenzirati. Zauzeti su. Vidjet ću da spojim volonterstvo sa profesionalizmom. Uvijek sam se oslanjao na profesionalce. Moji suradnici, dok sam bio premijer, su uvijek dolazili iz političkih, pardon, iz nepolitičkih krugova, Ministarstva vanjskih poslova, Ministarstva obrane, poput tog Dragana Lozančića, nisu nikada, i do toga sam čak držao, bili članovi niti jedne stranke, pa niti moje stranke koje sam bio predsjednik. Prema tome, te kriterije ću imati kao predsjednik Republike i ljudi, uvjeren sam, osjećaju da nisam prijetvoran i da ih neću prevariti. Hvala puno, vaša minuta. O gospodinu Lozančiću. Možemo vas i potpitati, hoćete li vi mijenjati svoj savjetnički tim postojeći, ako pobijedite? Pa to ću odlučiti nakon što porazgovaram sa svojim savjetnicima, jer naravno poštujem i njihove privatne planove, da li žele ostati dalje na svojim pozicijama ili ne. Obzirom na svoj predizborni program, možda ću i drukčije poslagati prioritete. I svakako slažem se s onime što je rekao gospodin Milanović, da je vrlo teško naći dobre savjetnike i dobre djelatnike, odnosno dužnosnike u državnoj upravi, jednostavno zato što ne možete plaćom kompenzirati njihov rad, njihovo znanje i iskustvo, i radije rade ili u privatnom sektoru ili odlaze iz države. Dakle, nekad potraga za savjetnikom traje prilično dugo, nije to jednostavno, kako biste bili zadovoljni i vi i ta osoba, i kako biste naravno ispunili svi kriteriji, apsolutni profesionalizam i slično. Hvala puno. Ja isto tako, imam još 5 sekundi, isto tako ne biram svoje savjetnike nikako po stranačkim opredjeljenjima i nikada nikog nisam pitala da li je član neke strane. Hvala lijepa, replika. Dobro, tu se ne bih složio zato što je dio ureda gospođe Kitarović napućen ljudima iz Šatora i Savske. To su agitatori HDZ-a, to su itekako stranački ljudi. Sa dijelom tih ljudi se posvađala, razišla recimo sa savjetnikom za nacionalnu sigurnost. Vrlo delikatna funkcija, nije mi se nikad dogodilo, niti će mi se dogoditi da pred javnošću na takav način kompromitiram cijeli sustav. To je nezrelo ponašanje, štetno. Svakom se dogodi da se raziđe sa suradnikom. Ja sam u svom mandatu jednog ministra morao najuriti, samo jednoga. I to je sam. Gotovo, odgovor na repliku. Da, nisam smijenila svog savjetnika za nacionalnu sigurnost, on je imenovan ministrom obrane tada. I većina savjetnika je otišla na druge dužnosti, a ako gospodin Milanović mi pod šatorašima, mislim na gospodina Antu Deura, ja ga duboko poštujem, on je vukovarski branitelj koji se izvlačio iz Vukovara, koji je bio pred padom, i kad slušate njegove priče kako je pokušavao preplivati i Dunav i Vuku i sve ostalo, ne možete zamisliti da ga neko danas vrijeđa na takav način. Za razliku od Freda Matića, koji je vjerojatno izdajnik, koji je godinu dana proveo u logorima. Takav je vaš odnos prema vukovarskim braniteljima i tako će to, nažalost, zauvijek i ostati. Međutim, nisam mislio na gospodina Buljevića, mislio sam na gospodina Radiljića, koji je bio vaš savjetnik za unutarnju politiku, ispričavam se, kojeg ste najurili, koji je bio osoba velikog povjerenja. Gospodin Buljević je davno otišao van, sada je negdje u diplomaciji, ako se ne varam, a gospodin Radiljić je bio osoba A, s kojim ste se razišli na način koji ne priliči, ne govorim ništa osobno, vaš osobni odnos je vaša stvar, ne priliči vrijeme nacionalnim interesima. Te stvari se moraju raditi diskretno. Gospodine Milanović. Samo da bude jasno, gospodina Freda Matića nikada nisam niti podcjenjivala, niti uvrijedila. A što se tiče razlaza sa savjetnicima, uvijek je to u dogovoru i razgovorima s njima koji traju nekada i više tjedana ili mjeseci. Hvala lijepo, idemo dalje. Onda ostajemo dalje kod vas, gospođo Grabar-Kitarović, tema vanjske politike koja je u ingerenciji predsjednika ili predsjednice. Stalno se sluša kako je Hrvatska napustila region, a jedan od hrvatskih prioriteta predsjedanjem Europskom unijom je Zapadni Balkan. Nije li to malo apsurdno? Pa nije apsurdno.
zato što jer nama je svakako u interesu da države takozvanog Zapadnog Balkana uđu u članstvo Europske unije. Mi ne želimo biti granična, graničarska država, ali ono na čemu inzistiram svakako jest da sve te države ispune apsolutno sve kriterije koji su propisani za članstvo. Sada postoji posebna strategija za Zapadni Balkan koja propisuje i rješavanje otvorenih pitanja za između država na tom prostoru. Inače, ja vodim politiku koja je čvrsto usmjerena prema Europskoj uniji, prema NATO-u i koja je usmjerena prema Srednjoj Europi, uključujući inicijativu Triju mora, koja mora izbrisati one razlike koje još postoje između država članica i omogućiti našim državljanima da imaju isti standard kao što imaju i drugi državljani Europe. Gospodin Milanović. Pitanje je bilo jako orijentirano prema gospođi Kitarović. Dakle, pitanje na vas nije je apsurdno. Da, hrvatska politika ističe kako smo se izmakli. Dakle, kako je apsurdno i u biti je schizofreno. I to govori o potpunoj nekoordinaciji. Kakvoj sinergiji, pobogu, između gospođe Kitarović i HDZ-a. Jedni rade jedno, drugi govore drugo, treći pričaju treće, četvrti rade četvrto. Dakle, gospođa Kitarović nas plaši regionom u kojem ostvarujemo 30% robnog izvoza ukupno globalno, što je loše, ali je tako. Dakle, u takvoj situaciji pričat priča o regionu, a imati to u prioritetima predsjedanja, govori o potpunoj nekoordinaciji, potpunom nerazumijevanju i nema nikakvog straha da mi budemo graničarska država. Nema više Osmanlija. Dakle, i Finska je graničarska država i to sa Rusijom. To baš nije najugodnije. I Poljska je graničarska država. I Rumunjska je graničarska država koje se razvijaju odlično, ide im dobro iz nekih drugih razloga, ali i dobre i učinkovite vlasti u nekim razdobljima. Prema tome ovdje vidimo ono što u stvari ne želimo vidjeti. Potpuni manjak usklađenja. Ja ću, bez obzira što vlada može biti iz druge opcije, usklađivati svoj rad s tom vladom. Dobro, hvala vam puno. Da, još nisam čula za koga zapravo radi gospodin Milanović i za čije interese, koji su to njegovi prijatelji, obzirom da je kontinuirano kao predsjednik vlade vodio politiku koja je bila antizapadna. Traže referendum za NATO. Za prilikom prije ulaska u Europsku uniju, neposredno prije toga, donio je zloglasni Lex Perković kojima je narušio odnose s Njemačkom koje je trebalo dugo popravljati. Posvađao nas je s Mađarskom i Slovenijom. Sam je priznao da je lagao gospođi Merkel dva puta, prema tome... Završili smo. Yeah. Dakle, ja nisam nijednom rekao da gospođa Kitarović laže. Ona je nekoliko puta upotrebila tu prekrasnu riječ za mene. Samo neka uđe u nekakvu memoriju. Sa Zapadom sam narušio odnose, moš misliti. Dakle, odnosi sa Zapadom su bili odlični. Mene su primali u Downing Streetu, 10, premijer britanski. Svugdje su me primali, imao sam odlične odnose sa François Hollandeom, francuskim predsjednikom, baš odlične osobne odnose. Ja, mali hrvatski premijer. A ovo drugo su naprosto prigodne izmišljotine gospođe Kitarović, koja svoju insuficijentnost... Ne može Idemo dalje na sljedeće pitanje. Gospodine Milanović, što ćete učiniti kako bi Srbija Hrvatskoj dala dokumentaciju o nestalima u Domovinskom ratu? Nastaviti razgovarati, ali isto tako biti svjestan da je to država s kojom imamo značajnu robnu razmjenu, s kojom imamo, i to je na prvom mjestu, značajna robna razmjena, da velike hrvatske tvrtke tamo rade, imaju tvornice, radna mjesta, da plaćaju i porez na konsolidiranu dobit u Hrvatskoj. To su ti porezi koje gospođa Kitarović ne razumije, a financiraju njezine lude i fantazije i želje kojima želi svima dijeliti kao Marija Antoaneta. To je, recimo, moj odnos prema Srbiji. Što se tiče nestalih, stalan pritisak. Dakle, to će u jednom trenutku morati isplivat ono što postoji. Ali to ne može biti razlog. Kome god se ja zamjerio ovom izjavom, da jednu državu čiji ulazak nam je u interesu, tko god tamo sada bio na vlasti, kinjimo i da stalno, nemajući ideje, koncepcije, jasnog cilja, što bismo i kako s njima radili, prozivamo i prijetimo im. Dakle, prijetnjom se ne postiže ništa. Hrvatska je, pobogu, jača od Srbije. To je činjenica. Dobili smo rat. Bogatiji smo, koliko god se mučili i slabo išli naprijed pod ovom vladom. Prema tome, naša pozicija je ne superiorna, ali jača. Hvala vam puno. Time treba znati upravljati. I to je državništvo.
Vaša minuta, da, vi ste i u ovom mandatu bavili, što ćete u idućem? Apsolutno se slažem s gospodinom Milanovićem da je Hrvatska danas puno snažnija od Srbije. Hrvatska je članica Europske unije i NATO-a. Hrvatska je respektabilna zemlja koju se sluša i koju se čuje u svijetu zahvaljujući tome što smo napravili u posljednje 3 godine. I kad već spominjete poznanstva gospodine Milanoviću, isto tako ja mogu nabrajati i državni posjet Kanadi, kod gospodina Trudeaua, s kojim sam isto bliska, kao i s predsjednikom Trumpom, s francuskim predsjednikom, njemačkom kancelarkom, njemačkim predsjednikom, kineskim predsjednikom, ruskim predsjednikom i tako dalje. A vi ste nas sramotili po svijetu i pokazali ste da su vam dva udbaša i ubojice važniji nego partnerstvo s Njemačkom. Replika? Ovo su jako ružne i lažne riječi, dakle ovo nema veze sa istinom. Dragi sugrađani, dragi birači, morat ćete ocijeniti sami, to su HDZ-ove smicalice. Međutim, kada govorimo o odnosima sa pojedinim ljudima od značaja u svijetu, ja sam tu realan, dakle puno trezveniji od gospođe Kitarović u svakom pogledu, fokusiraniji, jasniji. I ja sam govorio o osobnim odnosima koje imam s nekim ljudima koji su jako važni i imao sam ih, a ne s kime sam se sve rukovao i uslikao. Tu je slika puno veća. Dakle, s gospođom Merkel sam bio dobar. Sa cijelim nizom ljudi sam bio... Hvala lijepa, kraj. Sam, sekundu, u vrlo prijateljskim odnosima. Gospođa Kitarović nije niskim. Odgovor na repliku. Gospodine Milanoviću, nemojte suditi svijet po sebi, molim vas lijepo. Kao što sam već rekla na početku, vi svoje vlastite slabosti, vlastite nesigurnosti i vlastitu nebrigu projicirate na druge. Nemojte me vrijeđati jer, kao što sam rekla, Hrvatska danas uživa veći ugled u svijetu nego ikada do sada i nastavit ću ga promicati na sve moguće načine i vjerujem da će to donijeti dobrobit hrvatskim građanima u smislu razvoja gospodarstva i novih investicija. Idemo dalje, molim Hrvatska vas. Hrvatska se srozala na ljestvici korupcije i gospodine na ljestvici konkurentnosti. To je taj u... Gospodine Milanović, možemo ići dalje sa pitanjima. Gospođo Kolinda Grabar-Kitarović, u Bosni i Hercegovini, tko je vaš partner za razgovore i pregovore, Željko Komšić ili Dragan Čović? Kad su u pitanju Hrvati, naravno. Dakle, kad su u pitanju Hrvati, moj partner za razgovore kao predsjednica Republike Hrvatske trebalo bi biti predsjedništvo Republike Hrvatske. Oprostite, Bosne i Hercegovine. Međutim, obzirom da držim da je gospodin Komšić, kao što sam već i rekla, izabran legalno, ali nelegitimno, dakle ne glasovima hrvatskog naroda, nego jednog drugog naroda, sve dok Hrvati u Bosni i Hercegovini ne priznaju člana predsjedništva kao svojeg legitimnog zastupnika, ja zapravo nemam partnera za razgovore na toj visokoj razini, a o pitanjima položaja Hrvata treba razgovarati sa svim Hrvatima i to i činim kroz razgovore i s vjerskim zajednicama i razgovore s pojedincima, raznim udrugama, nevladinim i slično, jer nam je u interesu sigurnost i stabilnost Bosne i Hercegovine i konstitutivna jednakopravnost hrvatskog naroda. Gospodin Milanović. O tome sam govorio više puta, razgovarat ću praktički sa svima, potpuno svjestan legitimiteta i manjka legitimiteta gospodina Komšića. Tu je Milorad Dodik, tu je Republika Srpska koja je takva kakva je, ona je činjenica, u sve moje rezerve koje prema tome postoje. Tu su naravno i Bošnjaci kao brojčano najveći politički korpus u Bosni i Hercegovini. Tu su i Hrvati. Hrvat sam, hrvatski predsjednik i morat ću o tome jako brinuti. Dakle, to su sve stvari o kojima treba voditi računa, to je jako delikatna situacija i rješenja preko noći nema i neće biti. Gospodina Komšića poznam godinama, međutim, ne zanosim se iluzijom da je stvari moguće riješiti preko noći. Ukazivat ću na probleme, ali neću se ponašati onako kao što se ponašala hrvatska vlast kada je veleposlanika praktički smijenila, ukorila, zato što je otišao u Banja Luku na obilježavanje Dana Republike Srpske. Samo po sebi neobično. Međutim, to isto radi gospodin Čović, koji je predsjednik HDZ-a i vodeći političar hrvatske komponente u BiH i to je potpuno normalno da ima to savezništvo. Hvala. O čemu imam mišljenje, dopuštam to, ali kad to napravi hrvatski veleposlanik, gospodin Milanović, hvala vam puno. Odgovor. Hrvatski veleposlanik je naravno u službi
države Republike Hrvatske, gospodin Čović je stranački čovjek, ja se ne bavim stranačkom politikom. A ono što vam moram reći kad je riječ o Bosni i Hercegovini, valja razgovarati naravno i sa svim drugim, sa ostala dva naroda i sa svim ostalima, a posebno s Europskom unijom, jer držim da Bosnu i Hercegovinu treba staviti na drugčiji kolosijek i ubrzati njezin put prema Europskoj uniji kako bi se stabilizirala. Idemo sad dalje, idemo dalje na iduće pitanje. Okay. Idemo dalje na iduće pitanje. Gospodine Milanović, Greta Thunberg, čudo od djeteta ili nečiji projekt? Klimatske promjene, ono što se nekad zvalo globalno zatopljenje, koje danas vidimo na dijelu u Australiji, koja se praktički raspada zbog nebrige njezinih političara, zbog pogodovanja lobijima za rudnike ugljena koji financiraju australske konzervativce. Sve se to događa pred našim očima i mi, mala Hrvatska, koja je globalno nikakav zagađivač, naravno da ne možemo imati mjesto i glas jedne Švedske koja je globalni lider, bez obzira što je mala zemlja. A o Greti Thunberg kao tako nemam šta govoriti. Mislim, ona jedna činjenica kao što je prije 20 godina u Rio de Janeiro ili 26-27 godina bila jedna druga mlada žena, čije ime sam zaboravio, koja je došla i otišla i koja možda služi dobro kao nekakvo sidro svijesti, ne savjesti, jer to je mlada osoba, možda premlada, da je problem ozbiljan i da ga se može riješiti jedino kolektivnom akcijom. Ja u ovoj kampanji na tome nisam inzistirao, ne zato što nemam sugovornika u Hrvatskoj, niti zato što o tome znam Bog zna koliko, ali to su teme koje nam se nadvijaju kao plašt nad glavom. I to je tema koja će Hvala nas obilježiti. Hvala puno. Da, o ekologiji govorim dosta. Moj posljednji govor pred Općom skupštinom UN-a bio je upravo o ekologiji, o zaštiti okoliša, posebno Jadranskog mora, naravno s naglaskom na to, i borba protiv plastike, odnosno zamjena plastičnih materijala drugim materijalima, čega se nastojim držati nije uvijek moguće, ali osvješćivanjem ljudi o tome da imamo ovaj jedini planet koji treba čuvati. Bila sam u općoj skupštini kad je govorila Greta i nekako sam reagirala i kao majka, i ja moram reći da ja svoje dijete ne bih eksponirala na takav način, jer riječ je o maloljetnoj osobi. Aktivizam da, apsolutno, ali čini mi se da je u svemu tome ta djevojčica malo previše iskorištena, da treba prije svega osvijestiti državnike da se drže ugovora koji su potpisali, da ih provode u djelo, pritom mislim i na Sjedinjene Američke Države. Hvala. Slažem se ovo što je rekla gospođa Kitarović o SAD-u. Izlazak SAD-a iz Pariškog protokola je štetan za cijeli svijet, jer to je prevažna država. Bio sam prisutan, dakle bio sam hrvatski premijer kada je to usvajano na konferenciji u Parizu, cijeli dan, dva dana, dakle sudjelovao sam u tome na jedan mali, ograničeni način. A što se tiče Grete Thunberga, koja je to tema za nas, a evo, može biti, zašto ne, Greta Thunberg ima 16 godina. Dakle, u nekim državama se već glasa sa 16 godina, vozi se auto, tako da ne bih tretirao kao maloljetnicu. Ona je djevojka sa poremećajem spektra. To se tako pristojnije i jasnije kaže, i ima roditelje, ali ona je već odrasla osoba. Hvala puno. Ili bi nešto dodali još? Ja, ne, dodala bih jedino to da pozivam građane da se i oni uključe u rad udruga koje štite okoliš u Hrvatskoj, i da se svi uključimo i na čišćenje plaža na hrvatskom Jadranu, čišćenje naših šuma. Hvala. Posebno, imam još 14 sekundi, posebno isto tako inzistiram na suradnji s Albanijom i Crnom Gorom, obzirom da većina otpada dolazi iz tih dio država, posebno kad je u pitanju jugo. Samo pozivam Zagrepčane da se uključuju u čišćenje Zagreba, jer grad to očito ne radi, grad nam se guši u smeću, prema tome Zagrepčani, idemo naprijed. Dobro. I sad idemo to nije ekologija, to je samo smeće. Idemo polako prema kraju ovog posljednjeg najvažnijih sučeljavanja i predsjedničkim izborima, jer nekoliko odgovora vjerojatno će oni koji nisu još odlučili doznati kakve ste vi osobe ili kakvi ste političari. Gospođa Grabar Kitarović, što smatrate najvećom svojom pogreškom u političkoj karijeri? Nikada ne plačem za prolivenim mlijekom i svojih grešaka uvijek učim i nastojim ih ne ponoviti. Gospodine Milanović? Meni je za 10 sekundi lakše, jer sam imao vremena razmisliti, za razliku od gospođe Kitarović. Nekim ljudima sam vjerovao i u pravilu kad sam vjerovao nisam griješio, jer bez vjera nema ničega. Ako si stalno u maniji proganjanja, u strahu od nečega, živjet nećeš i kretati se nećeš.
Ali recimo nekim ljudima sam vjerovao, a možda nisam trebao. Ali opet sretan sam i zadovoljan onim što sam radio, što sam postigao. I mislim da bih većinu stvari napravio ponovno opet. Bih li se bavio politikom? Politikom sam se počeo baviti na zgražanje i užas i otpor sebi najbližih. Iz najuže obitelji, roditelja, nanio sam tim djelovanjem automatski, kolateralno, na jedan i drugi način, emocionalnu, prije svega emocionalnu štetu nekim ljudima, nekima i materijalnu, meni i dan danas dragim ljudima. I to je nešto što bih teoretski mijenjao, ali u politici to, kao što se kaže, dolazi s teritorijem i na tom teritoriju treba znati preživjeti. Hvala, gospođo Kitarović. Slažem se da obitelj u svemu tome puno pati, ali kad je riječ o karakteru gospodina Milanovića koji to nudi kao svoj politički program za predsjednika Republike, ja bih rekla da je on čovjek, kao što je sam rekao, teškog karaktera, što nije baš najbolja preporuka u politici, ali isto tako gubitnik koji je izgubio 3 puta izbore i koji je nakon toga pobjegao iz SDP-a, bježao je od svugdje i SDP-u je ostavio, čini mi se, nekih 9 do 10 milijuna kuna duga još iz predizborne kampanje 2015. Hvala puno, gospođo Kolinda Grabar-Kitarović. Da, dio čega je ukrao Milan Bandić, i to sad, to vaš prijatelj, i to sad SDP vraća. SDP pod mojim vodstvom bio velika, moćna stranka, imao je veći proračun od HDZ-a. Jednom je pobjedio HDZ sa 20% poena prednosti, 19. Ja sam na to, ma nisam ponosan, ja sam zadovoljan time. A gospođa Kitarović, uopće ne znam zašto ovo sad govori. Dakle, ovo je toliko prizemno, netočno. Ovo je treća debata, dragi građani Hrvatske. Gotovi smo. Znate sada što vam je Idemo sada na sljedeće pitanje. Gospodine Milanović, sada na kraju kampanje pred otvaranje birališta, postoji li nešto što bi vi još možda rekli, a da niste, da ste prešutili? 6 mjeseci govorim, bez obzira na dosta slabo stanje mojih glasnica u ovom trenutku. Govorim glasno, jasno, beskompromisno, s tim svojim prokletim karakterom, ali bez pritvornosti. Dakle, upravo suprotno od ljudi ili od osobe protiv koje se natječem i koju želim zamijeniti na mjesto predsjednika Republike. Ništa što sam htio reći i što držim bitnim propustio reći nisam. Ako sam ikoga uvrijedio, ovo do duše djeluje kao završni govor, žao mi je zbog toga. Nisam lagao, nisam ničiji karakter htio ubiti, naprosto stvari su takve kakve jesu. U politici je integritet nevjerojatno bitan i nevjerojatno neprocjenjiva valuta. Tu valutu ja imam, kao svaki čovjek, u ograničenom opticaju, ali imam dosta. I spreman sam je staviti Hrvatskoj na raspolaganje da radi s njim ne što god hoće, nego što odlučimo zajedno. Jer to je jedina nada za Hrvatsku, da postanemo sretna zemlja. Samo to. Hvala puno, vaša minuta. Imate li vi nešto reći? Da, gospodin Milanović misli da hrvatski građani imaju kratku pamet i da ne pamte vrijeme mandata njegove vlade. Međutim, ono što čime ja nisam zadovoljna jest, nakon svih ovih sučeljavanja, mi smo razgovarali o pitanjima koja su se neprestance ponavljala, prežvakavala, ovo je bilo više međusobno vrijeđanje ili opravdavanje nego što je bilo izlaganje našeg programa što ćemo učiniti za Hrvatsku. Ja želim da Hrvatska bude bolja, da bude prosperitetnija, da se ljudi vraćaju u Hrvatsku i zbog toga sam, kao što sam već i rekla, napisala i cijeli program s vrlo detaljnim prijedlozima i žao mi je da nisam uspjela obrazložiti neke od njih, kao što je recimo fond za školovanje, kao što je prijedlog da se imenuje pravobranitelja za starije osobe, umirovljenike, moramo brinuti o našim roditeljima, djedovima i bakama, demografski fond iz kojeg bi se pomoglo isplaćivati stambene kredite mladima itd. Hvala vam puno. Replika? Gospođa Kitarović imala samo 3 sučeljavanja. Skoro nam je kralježnica oboljela od stajanja, ali ona nije stigla ispričat veličanstvene partiture svog programa koji je sama pisala, zato što ne postoji. Dakle, mi smo se kao klinci zezali da postoje najtajnije knjige na svijetu. Pa sam onda to pričao i prijateljima u Albaniji, recimo albanski telefonski imenik, kineska ljudska prava, knjiga talijanskih narodnih heroja i program gospođe Kitarović. Ta knjiga ne postoji. Njezin program je ono što smo gledali zadnjih 5 godina, to je Hvala vam puno. Hrvatsku. Odgovor? Naravno,
Žao mi je da nismo razgovarali o programu, ali očito je to zato što gospodin Milanović nema nikakvog programa o kojem bismo mogli razgovarati. On nudi svoj karakter. Karakter ne može biti program. A ja sam, kao što sam i rekla, danas se polomila tražeći na internetu bilo kakve konkretne prijedloge ili nešto što bi uopće ličilo programu za sljedeći mandat, što to gospodin Milanović nudi hrvatskim državljanima. Došli smo zapravo do kraja prije vi vašeg zapravo. Ste se polomili ili Franjo Varga i vas? Gospodine Milanović, molim vas, prije vaših završnih obraćanja, možda će iz sljedećih odgovora vaši birači, neodlučni birači, možda ćete ih pridobiti, pa sad vrlo kratko nam možete odgovoriti. Gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, koja je to knjiga obilježila vaše djetinjstvo? Mali princ, definitivno. Vaša knjiga. Jedna. Kaže poslovica, neću na latinskom, čuje se čovjeka jedne knjige. Taj je opasan. Osim ako nije Biblija. Dakle, puno knjiga, čitao sam puno kao dijete i to dječju literaturu, ne pretenciozno, i cijeli život sam uz knjigu. Gospodine Milanović, pjesma? Pjesma kao napjev, kao najdraža melodija. Najdraža pjesma. Molim? Neka koja je obilježila vaš život, vaša pjesma, omiljena pjesma. Ne mogu tako jednostavno, dakle. Sigurno nisu revolucionarne, partizanske, one koje su nas tjerali, jer na što god te tjeraju, to odbijaš. Mene obilježio Novi val. Dakle, pokret početka 80. godina u kojima se u Zagrebu i u bivšoj državi u kojoj nije bilo jogurta ali bilo roka, dakle, bilo je u tom prostoru dosta avangarde i naprednosti, puno više nego u svim drugim istočnim državama, više nego u Austriji, na primjer. Eto, to me obilježilo. Dobro. To me i dan danas obilježilo. Dobro. Baš? Obzirom da gospodin Milanović obrazložio svoje izbore, ja bih htjela reći zašto mi je Mali princ obilježio djetinjstvo. Ali smo na pjesmi sad. Molim? Sad smo na pjesmu. Reći ću i za pjesmu, ali dopustite mi samo da obrazložim knjigu. Zato što je Mali princ, koji je imao svoju ružu, koju je toliko čuvao na svom planetu, došao na zemlju i vidio toliko ruža i pomislio je da njegova nije ništa posebno. Međutim, kad je shvatio da je ona njegova i da je zbog toga posebna, to je poruka koju uvijek držim iznimno bitnom. Cijeni, voli ono što je svoje, kao i svoju hrvatsku državu. Pjesma Cesarica Olivera Dragojevića. U redu, sutra izbor... 30 godina kada je bila Cesarica. Samo malo. Sutra je izborna šutnja. Nećemo u politici, ali koji bi film preporučili biračima da ga pogledaju? Ja se uvijek volim vraćati na Dan nezavisnosti, zato što se zemlja ujedinila u borbi protiv zajedničkog neprijatelja svemiraca. To je možda malo idealistički, ali eto, volim gledati film. Meni je to grozan kič, tipičan američki blockbuster. Ja bi bilo jednom u Americi. To je u stvari italijanski film, briljantan, nevjerojatna kamera, Sergio Leone koji... Na kraju nije živio dovoljno dugo da napravi svoje, vjerojatno, najveće remek djelo o opsadi Leningrada. Once upon a time in America. Bilo jednom u Americi. Yeah. Gospodin Milanović, kako se opuštate od stresa? Pa nisam svjesan stresa. Dakle, tu je cijelo vrijeme oko tebe. Sada zdebljao sam se, tako da sad manje trčim jer sam pretežak, koljena me još uvijek dobro drže. Sport je to bio uglavnom, čitanje. I to je to, spavam umjereno, dakle 6-7 sati dnevno, mislim da je san jako bitan, spavam kvalitetno, dakle pitali ste kako se odmaram od stresa. Evo na takav način, dakle razgovorom, druženjem s prijateljima, prije nekoliko dana sam se našao sa društvom iz osnovne škole, nas 25-ero je došlo od 60-ero, dakle to je generacija 81. Dobro, kako se vi opuštate od stresa? Pa, dosta se slažem s gospodinom Milanovićem. Ono što je meni, recimo, posebno lijepo jest s djecom pogledati neki film, napraviti kokice i onako družiti se zajedno, razgovarati o filmu dok grickamo kokice. A isto tako volim tjelovježbu, volim trčati. Isto moram kazati da je ova kampanja, nažalost, ostavila svojih tragova, ali brzo ćemo se vratiti. A vaše idealno poslijepodne kako bi izgledalo? Idealno poslijepodne. Recimo, napraviti ručak zajedno sa svojom obitelji, tako da smo u kuhinji, podjela poslova, pojedemo ručak i nakon toga, kao što sam rekla, pogledamo neki film zajedno uz kokice. A nema idealnog poslijepodneva. Život te gura u novi dan. Danas kad se okrećem, sjetim se kad mi je otac davao sitnu lovu, siću da iskopam kubik gline u Zagorju, da bi mogu uvesti vodu u vikendicu. To je mogao napraviti da da nekom lokalnom, da to isfreza. To sam radio ja cijeli dan, vratio se krvav u Zagreb i proklinjao
sve svece, a danas mi se to čini kao idealno poslije podne. Evo i za kraj, jeste li tip kava ili čaj? Pa ne volim nijedno ni drugo. Vi? Nije, kofein, počne se tresti od njega, tako da. Popijem dvije kave dnevno, ali... Hvala vam puno. Dobro, kave nam više neće trebati, došli smo zapravo do kraja ovog sučeljavanja. Na redu su vaša završna obraćanja, gospodine Milanović. Imate dvije minute obratiti se biračima pred otvaranje birališta u nedjelju. Dobro večer, svako večer u zadnjih tjedan dana. Ovo je zadnja debata. Puno smo razgovarali, mislim da smo sve rekli. Mislim da je izbor jasan. Biću vam dobar predsjednik, volim Hrvatsku, nikome ne mjerim njegovo ili njezino domoljublje. Polazim, bez obzira na sve naše razlike, političke i u odnosu prema korupciji, vladavini prava, da volimo svoju zemlju, ali kad nismo svjesni što to znači voljeti svoju zemlju. Za mene to znači, osim svijesti o pripadnosti, o zajedničkom putu i zajedničkoj povijesti i zajedničkoj budućnosti, dakle, zajedničkom putu, da moraš poštivati zakone, da je to iznad svega, da zakoni mogu biti i loši i da ako je previše zakona predugo i jako loše, ljudi se i pobune. To stanje moramo izbjeći. Nije vrijeme za revolucije, ali je vrijeme da neke stvari radikalno mijenjamo. Hrvatska je talas korupcije. Hrvatska je u sve gorem stanju. U zadnje 4 godine stvari su se bitno pogoršale. Ono što je najgore, što čelni ljudi vlasti, čelni ljudi jedne stranke, koja je zavezala i smrtno prigrlila Hrvatsku, imaju potpuno i totalnu toleranciju na korupciju, na nezakonitost, promiču i svojim partnerima rade ljude koje ti isti hrvatski organi gonjenja proganjaju. I nešto što me u početku, moram reći, zbunjivalo, međuvremeno je kod mene preraslo u jedan projekt i odlučio sam sebe, svoj karakter, svoju prošlost, svoju sadašnjost staviti na raspolaganje Hrvatskoj. Imao sam uvijek izbora. Mogao sam otići prije 5-6 godina u Europsku komisiju, hladno, bez okolišanja, danas biti bogat čovjek, bez ikakvih obaveza i bez puno znoja taj novac steći, jer to ne bi ni bio zarađen novac. Tu sam, ne odlazim i kako god ovo završilo, a vjerujem svim srcem u pobjedu, vjerujem da će završiti osmijehom, ja ostajem u Hrvatskoj, nastavljam se boriti i pozivam vas da mi date glas i time ova kampanja završava. Hvala na strpljenju i vidimo se. Izvolite. Dragi hrvatski birači, kao što vidite, došao je kraj jedne duge i teške kampanje o kojoj nismo puno čuli, o planovima za budućnost, previše smo slušali o prošlosti. Zato ću se ja u ovom trenutku usredotočiti malo više na budućnost. Hrvatska, kako vidimo ovih sljedećih 5 godina, je Hrvatska koja raste. Hrvatska u kojoj se bolje živi. I na tome ću nastaviti raditi. Ja sam ona promjena koju ste tražili prije 5 godina i želim kontinuitet rasta i razvoja koji smo ostvarili u ove 3 godine i još više od toga. Pozivat ću svakoga na odgovornost kad bude trebalo pozivati i pohvalit ću svakoga kad rezultati budu dobri. Brinut ću se za stabilnost institucija zato što je stabilnost iznimno bitna. Čvrsto ću se boriti protiv korupcije u svakom pogledu i na svim razinama. Surađivat ću s vladom, nastavit ću okupljati stručnjake, davat ću i dalje svoje prijedloge za rješavanje onih bitnih pitanja koje danas opterećuju hrvatsko društvo, a to nisu ideološka pitanja, već pitanja egzistencije, pitanja plaća, mirovina, pitanja zaposlenja i slično. Želim da se mladi ljudi koji su otišli iz Hrvatske vrate u Hrvatsku. U Hrvatsku koja će im pružiti onakve mogućnosti kakve imaju u državama u koje su otišli. Nadam se da ćete mi se pridružiti i da ćemo zajedno graditi bolju Hrvatsku u kojoj će svi biti odgovorniji, u kojoj će radna i svaka druga etika biti na puno višoj razini. Bila sam vaša predsjednica posljednjih 5 godina, ja sam vaša Kolinda. Osoba koja vas nikad nije dijelila, koja je uvijek svakome pristupala jednako i tako ću nastaviti raditi i dalje. Čvrsto ću se opirati bilo kakvim podjelama na mi ili oni. Za mene je Hrvatska jedna, Hrvatska za sve, Hrvatska jednakih mogućnosti. Molim vas, izađite na izbore i zaokružite broj 2.
Hvala vam puno. Pratili ste sučeljavanje predsjedničkih kandidata Zorana Milanovića, Kolinde Grabar-Kitarović. Izborna kampanja je završila, sada su na redu birači. Hrvatska u nedjelju po sedmi puta bira na predsjedničkim izborima. Biramo osobu koja će zemlju predstavljati u četvrtom desetljeću njezine neovisnosti. U nedjelju od 18 sati budite uz program Nove TV. Donosimo izlazne ankete, prve reakcije, neslužbene rezultate, ali ono najvažnije, pobjednički govor onoga ko će pobijediti, ali i proširen govor onoga ko će izgubiti. Doviđenja. Doviđenja.